Dobar dan i dobrodošli u novosti iz Europskog parlamenta. Znate li koji svetac povezuje Hrvatsku i Belgiju? Sveti Josip zaštitnik je obiju država. Ulazimo u mjesec ožujak, posvećen Svetome Josipu. A o ovome svecu danas razgovaramo s rektorom Nacionalnog svetišta Svetog Josipa, monsignorom Antonom Senteom, Lorenom Kasunić, predstavnicom mladih Nacionalnog svetišta Svetog Josipa i hrvatskom zastupnicom u Europskom parlamentu Marijanom Petir. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan. Zastupnica Petir, prošlog tjedna posjetili ste Nacionalno svetište Svetoga Josipa, sudjelovali ste u velikoj pobožnosti Svetome Josipu. Možda za početak samo kratka refleksija na taj događaj. Moram reći da sam bila posebno dirnuta, ne samo zbog toga što je Sveti Josip zaštitnik naše domovine i našeg hrvatskog naroda i to odlukom Hrvatskog sabora. Dirnuli su me hodočasnici koji tamo dolaze sa velikom ljubavlju i još većim molbama i rekla sam baš rektoru Senteu da nekako, kako je on potaknuo i mene i mnoge druge da krenu sa molitvom devetnice, nekako osjećam da će Sveti Josip biti moj osobni zaštitnik. Rektore, predstavite nam možda ukratko Nacionalno svetište Svetog Josipa. Ja bih se morao malo osvrnuti prije na ovo što je rekla zastupnica Marijana Petir. Često pozivam različite ljude iz javnog života da svjedoče svoju vjeru i svoje impresije doživljaj Svetog Josipa i uglavnom svi su prvi puta, osim ovaj put. Dakle, gospođa Marijana je već bila prije, što mi je osobno bilo drago, a Nacionalno svetište je u istinu, ja bih rekao, jedno svetište u nastojanju, iako ono već postoji 32 godine, iako je Hrvatski sabor Svetog Josipa izabrao prije 332 godine, ali evo, u ovim vremenima mi smo zapravo osobe, odnosno vjernici, koji ubiru plodove tog dugogodišnjeg i plodnog rada. Nacionalno svetište, relativno mlado, ali opet, evo ja volim reći da Karlovcem teku četiri rijeke, onda kad kažem još neka, onda mnogi misle da je to karlovačko pivo. Ja mi zato ovdje mogu reći, jer kao što Irci štuju Svetog Patrika i to povezuju sa svojim pivom, a i nalazimo se u zemlji kojem isto tako pivo dosta dobro, pa i tamo postoji isto tako izvorište piva, ali pored svega toga, Sveti Josip je zapravo učinio da je Karlovcem potekla nova rijeka, rijeka hodočasnika, koji ne dolaze zbog ljepote svetišta, iako ona ima svoju i umjetničku vrijednost i ljepotu, nego baš zbog brojnih uslišanja koje se tamo događaju. Gotovo da nema tjedna, a da ne slušam o svjedočanstvima, uslišanja koje su se dogodila po zagovoru Svetog Josipa. Ja ću sad samo kratko ispričati pet nakana na koje mi intenzivno molimo za cijelu našu domovinu Hrvatsku, gdje god se nalazilo, pa i vas koji se sada nalazite ovdje u Briselu, za uspješan završetak školovanja djece mladih, Josip školova Isusa, pronalaženje radnog mjesta i pravednu plaću, jer je Josip radnik, dar bračnog partnera i brakove blagoslovljene ljubavlju djecom, jer je Josip glava svete obitelji. Za svećenička i redovnička zvanja, ali jednako tako odgovorno vršenje dužnosti na razini obitelji, zajednice i domovine, jer je Josip odgojio vrhovnog svećenika koji do ludosti križa vrši svoju dužnost, a za svetu i blagu smrt jer umro dobrom društvu Isusa i Marije. I upravo po tim nakanama, naravno još i onim osobnim svjedok sam brojnih uslišanja. Stoga mi je evo drago na neki način biti dionik te velike rijeke hodočasnika kojom silno teče gradom Karlovcem. Spomenuli ste već neke osobine Svetog Josipa ovim nakanama. On nam nije nepoznat svetac, zaručnik blažene djevice Marije, Isusov zemaljski otac, no ima li nešto, možda neka manje znana crtica iz njegovog života koju možete podijeliti? Da, evanđelisti nisu zapisali ni jednu Josipovu rečenicu, mada vjerujemo da je on svakako rekao Ješua Isus kad ga je prikazivao u hramu. Josip je kao čovjek iz drugog plana koji na neki način, iako je kraljevskog roda, on je princ, sebe stavlja u drugi plan da bi zaštitio evo, nezaštićenu ženu, što je danas itekako aktualna tema. S druge strane, on se brine o samohranoj majci, to je blažena djevica Marija. On štiti nerođeno ili tek rođeno dijete Isusa Krista. On je čovjek koji se ne želi stavljati u prvi plan, nego iz drugog plana čini sve da bi oni koje vole bili dobro. I ono što je još jako važno, on jako osluškuje. On osluškuje svoju zarušnicu i ženu, blaženu djevicu Mariju, svoga djevičanskog sina Isusa Krista. On osluškuje Boga kojemu kroz anđele govori i intenzivno po tome djeluje. On je djelatnik.
nije u prvom planu, ali ono sve što čini zapravo ima dalekosežne učinke i zbog toga nam je jako važan. I možda još jednu zašto je zaštitnik, pa recimo relativno male europske zemlje Belgije, koje se nalazimo isto tako relativno male zemlje naše domovine Hrvatske. Mi smo mali, ali spočuvali smo svoje dostojanstvo i svoju državnost. Josip je mali neznatni, ali je unatoč onih moćnika, kralja Heroda, sačuva dostojanstvo Blažene Djevice Marije Isusa Krista. On je kraljevskog roda, ali evanđelisti ga predstavljaju kao običnog zanatliju. Pa evo, recimo, mi u Hrvatskoj možemo reći da smo plemenitog podrijetla iz jednostavnog razloga jer nikad nikoga nismo napadali, ali opet, baš zato što nikoga nikad nismo napadali, sačuvali smo svoje dostojanstvo. Ja bih se usudio reći da hrvatski sabornici na čelu sa biskupom Martinom Borkovićem, pa evo sve do naših dana, su napravili dobar posao što su Josipa izabrali za zaštitnika naše domovine. Spomenuli ste svetište relativno mlado. Znamo da hrvatski narod posebno časti Blaženu Djevicu Mariju. Imamo mnogo marijanskih svetišta. Vi tek radite na tome da se uzdignete još više svetog Josipa i svetište. Koliko je u hrvatskom narodu zapravo pobožnosti svetog Josipa, svijest o pobožnosti o svetom Josipu? Ja bih rekao da je ta pobožnost slična samom svetom Josipu. I otkako sam rektor nacionalnog svetišta, neprestano susrećem ljude koji se utječu svetom Josipu, iako to tako nije popularno kao što sami ste dobro rekli, štovanje Blažene Djevice Marije. Ali Sveta Terezija Avilska je rekla da se još nije čulo da se netko iskreno utekao bilo Djevici Mariji ili Svetom Josipu da je ostao uskraćen. Dakle, on onako potiho radi iz drugog plana, skrovito, ali mnogi sve više i više svjedoče o njegovom moćnom zagovoru. Tako da nije toliko populariziran istina kao Blažena Djevica Marija, ali vjerujem da je Josipovoj ženi jako drago kad pričamo o njezinom mužu Josipu, jednako tako i obrnuto. Zasigurno. I ova peta Karlovačka rijeka će postati još veća i veća. Svakim danom sve više raste. Zastupnice Petir, vi ste na relaciji Hrvatska-Belgija. Rekli smo, sveti Josip je zaštitnik obiju država. Što on za vas osobno znači? Može li on biti uzor i političarima i pogotovo eurozastupnicima ovdje? Pa bilo bi sjajno kad bi bio uzor svima nama, jer čini mi se da je on baš dobar primjer kako napustiti neka vlastita htjenja i želje i poslušati Božji glas koji u stvari je u svakom od nas, samo mi ga ponekad potiskujemo, idemo za svojim planovima, idemo svojim putevima i onda ne vršimo Božju volju koja bi trebala biti jako važna za naš život. On je jednostavno u toj svojoj skromnosti i poniznosti u istom trenutku kad je spoznao što je Božja volja za njegov život, ostavio sve ono čemu je stremio, čemu je možda sanjao, što je planirao i počeo je vršiti volju Božju. I danas je naravno svetac kojeg mnogi štuju. Dakle, ako to reflektiramo na naše živote i ako reflektiramo posebice na politiku, svakako bi te poniznosti trebalo biti malo više u našem poslanju, malo više brige i za obitelji, kao što je sveti Josip brinuo, malo više brige za radnike kao što je sveti Josip pokazivao tu brigu, malo više brige za svakog čovjeka i u tom smislu vjerujem da bi se onda i približili tom nekom idealu kojeg štujemo i kod svetog Josipa. S nama je i Lorena Kasunić, predstavnica mladih nacionalnog svetišta svetog Josipa. Lorena, kako je tebe privukao sveti Josip i kako vi mladi nastojite privući druge mlade svoje vršnjake svetome Josipu? Pa ja mislim da je zapravo neizbješno da me nije privukao. Bilo bi čudno da me nije privukao sveti Josip obzirom da živim doslovno dvije ulice od svetišta, tako da tu je neka ta geografska referenca da jednostavno je moralo doći do toga. Ali bi rekla da zapravo sveti Josip me najviše privukao po tome što je bio tako samozatajan, ponizan i skroman i što je i on imao nekakve nedoumice i probleme na koje je nailazio. A mislim da se svaka mlada osoba može s time poistovjetiti. Općenito govoreći danas, je li teško privući mladeg crkvi? Pa je, u neku ruku je, ali opet i nije. Rekla bih da je bitno da mladi vide kako postoje i drugi mladi u crkvi. Dakle, da se crkva ne sastoji samo od starijih osoba, dakle da bi im crkva nešto blisko. I mislim da mladi u crkvi imaju veliku ulogu u tome da na nekakve zanimljive načine privuku svoje vršnjake. Sad, koji to načini jesu, to treba osluškivati ono što mladi traže najviše.
Važno je znati da smo crkva zapravo svi, da, svi mi. Da. Na kojim projektima možda trenutno radite mladi u nacionalnom svetištu Sv. Josipa? Ima jako puno projekata, ali većinom se orijentiramo na to da radimo baš s mladima, od onih koji primjerice tek kreću u školu, dok oni koji su već u srednjoj školi na fakultetu. Većinom se sastoji naš program, ajmo to tako reći, od evangelizacije, da održavamo koncerte za mlade, da radimo predstave, skečeve, da radimo oratorije ljetne i zimske kako bi privukli što više djece, i to je zapravo ona neka srž kojom se mi većinom bavimo kada pokušamo privući mlade u crkvu. Zasigurno u svetištu Svetog Josipa ima programa onda za ljude sve dobi, zar ne? Ima, upravo tako. Evo, kad je već sad Lorena spomenula, nedavno smo imali, obzirom da smo slavili Gospu Lurdsku, posebno smo stavili naglasak na one starije, bolesne. Naravno, najprije smo onaj duhovni dio pripremili, ispovijed i podjela bolesničkog pomazanja, ali je prekrasno vidjeti mlade kako ih onda oni dočekuju u dvorani sa nekim svojim animacijama. Više puta, osobito u ljetu, organiziramo doručak djedova i baka sa svojim unucima, gdje oni osmišljavaju prekrasne programe. Lorena je možda malo bila i samozatajna, voditeljica je jednog projekta koji smo nazvali Conventus Melić i Josip i Josipovi umjetnički susreti, gdje pozivamo različite pjesnike koji prezentiraju svoju poeziju. Pa evo, obzirom da studira komparativnu književnost, upravo ona je tu osoba koja animira. Dakle, naravno, ne želim zaboraviti njihove redovite tjedne susrete subotom, u kojim oni sami pripremaju različite teme, obrađuju i nakon toga o njima slijedi rasprava. Pa i o nekim temama koje se raspravljaju ovdje u Europskom saboru, Europskom parlamentu. Tako da mogu reći da kao svećenik koji na neki način je zajedno s njima, često se pitam što li će biti od ove djece i da li njim nudim sve ono, odnosno i dajem sve ono što oni, neću reći zahtijevaju, nego što zaslužuju. Zasigurno je mnogo toga. Zastupnice, dotakli smo se malo mladih. Vi surađujete s mnogim udrugama mladih katolika u Hrvatskoj, ali na europskoj razini. Kolika je važnost aktivnosti, kolika je važnost aktivnosti mladih katolika, ne samo u crkvi, već i u društvu? Pa smatram da su svi vjernici, laici, bez obzira bili mladi ili stari, pozvani biti dijelom javnog života i naravno koristiti svoje talente na najbolji mogući način. Mislim da prema socijalnom nauku Katoličke crkve svako od nas vjernika je dužan bar 2 sata tjedno volontirati, tako da gdje bi nam bio kraj kad bi se toga držali. Iz vaših riječi u mnoga usta. da, ali to je činjenica. Tako je. Mogu pouzdano to reći jer sam diplomirala u tom segmentu, pa nešto znam. Dakle, ovo je za pohvalu što rade mladi u Karlovcu, kao i drugi mladi vjernici, laici diljem Hrvatske, ali i ovdje na evropskoj razini. Ja posebno, naravno, ovdje surađujem sa World Youth Alliance i svake godine dovodim i naše mlade iz Hrvatske koji zajednički organiziraju konferenciju. Možemo pohvaliti i Forum Plus Hrvatska, koji već ima jednu svoju ustaljenu praksu okupljanja mladih vjernika, laika. Prošle godine smo zajednički u stvari napravili forum na evropskoj razini. Ne smijemo zaboraviti Skacovce, koji su također sjajni, rade sjajan posao sa studentima. Dakle, čini mi se da se nekako ta mladeška katolička scena budi, da su shvatili da je jako važno da izreknu svoje mišljenje, da budu dio društva, da budu sol zemlje, svjetlo svijeta, i oni su se počeli tako ponašati. Dakle, i sve odgovornosti koje su spoznali, počeli su biti aktivni. A jedino aktivnošću se može utjecati na promjene koje želimo da se dogode, jer želimo da se dogode promjene kako bi Hrvatska bila bolja i kako bi ti mladi upravo ostali živjeti u Hrvatskoj, a ne odlazili negdje drugdje. Možda, rektore, za kraj samo jedna poruka ovako mladima, jedna duhovna ohrabrenja da dođu k Josipu. Ja ću ipak se zadržati, još malo nadovezati, da to ste vi postavili pitanje, možda sam ostao dužan. Dakle, pored ovih mladi, naravno, idemo ove malo starije, to su obitelji. Evo, ja ću samo kratko upisati, svakako najmanje jedna nedjelja u mjesecu, popodne u 4 sata u nedjelju, mladi preuzimaju djecu i animiraju, a bračni parovi zajedno pripreme neku temu o kojoj razgovaramo, i to je zapravo snaga obitelji, koja onda, evo, zajedno s mladim organiziraju, recimo, i gledanje utakmice, naravno, navijamo za našu hrvatsku reprezentaciju, i sve drugo, proslava Valentinova, doček novih godina.
ali i brojni drugih karitativnih projekata gdje onda na neki način senzibiliziramo potrebe ne samo župe, nego i grada. Pa upravo je to poruka iz nacionalnog svetišta, da oko Josipa svi s jedne strane osjećaju njegovu zaštitu, promatrajući njega kao samozatajnog sveca koji je štitio one koje je Bog povjerio, i mi kad se stavljamo pod njegovu zaštitu sigurno ćemo biti zaštićeni. To ne znači da nećemo proći možda kroz određenu žrtvu i netrpljenje, ali u konačnici Bog će imati zadnju riječ i dobro će pobijediti. Onaj koji tako živi ne treba se zapravo ničega bojati, nego s radošću ide naprijed do radosti uskrsnog jutra. Odlična poruka za kraj, što reći drugo nego dođite svi u nacionalno svetište Svetoga Josipa. Bilo je to sve za našu današnju emisiju. Gledali ste novosti iz Europskog parlamenta. Ja sam Valentina Gusić, a do sljedeće emisije pratite novosti iz Europskog parlamenta na mrežnim stranicama Europskog parlamenta i onima zastupnice Marijane Petir, petir.eu.